Pozdrav ekipa, evo iza mene ova prekrasna utvrda koja se nalazi u samu rijeku Unu dobila je naziv po ovim obližnjim šumama u kojima se nalazi kestenje. Stari naziv za kestenje Kostanj i samo mjesto onda je dobilo naziv Kostajnica, pošto se ova strana nalazi u Hrvatskoj, Hrvatska Kostajnica. I u Hrvatskoj Kostajnici ćemo posjetiti dobrovoljno vatrogasno društvo Hrvatska Kostajnica. Više o tom dobrovoljnom vatrogasnom društvu pogledajte u nastavku. I s nama je naš domaćin, zapovjednik DVD-a Hrvatska Kostajnica, Petar Prpić. Petre, evo došli smo i kod vas konačno. Prekrasan, onako recimo rustikalni vatrogasni dom. Možete nam nešto reći o vašem vatrogasnom društvu i ovom vatrogasnom domu? Evo, dobrodošli u DVD Hrvatska Kostajnica, središnje društvo na području grada Hrvatska Kostajnica, ali vatrogasne zajednice područja Hrvatska Kostajnica. Inače, vatrogasna zajednica područja Hrvatska Kostajnica obuhvaća općinu Dvor i grad Hrvatsku Kostajnicu sa sveukupno 5 dobrovoljnih vatrogasnih društava. Definitivno najjača operativa i najopremljeniji DVD je DVD Hrvatska Kostajnica koji je iza nas. Iza nas možete vidjeti garaže i sam prostor doma. Ovo je inače Palača Miškić, zaštićeno kulturno dobro, sagrađeno 1890. godine i proćemo malo kasnije kroz zgradu. Zgrada čeka obnovu i očekujemo da će do kraja 2026. biti obnovljena i zasijati u potpuno novom ruhu, obzirom da je zgrada i oštećena u potresu koji je pogodio Banovinu 2020. godine. Koliko članova imate i koje područje pokrivate operativno? DVD Hrvatska Kostajnica ima 130 članova, 24 operativna člana. Pokrivamo područje grada Hrvatske Kostajnice, područje općine Donji Kukuruzari. Tu i tamo uskačemo na područje općine Dvor u pomoć njihovim društvima i u slučaju većih intervencija i kompleksnijih izlazimo na području općine Majer. Krenimo u objekat da vidimo što ima i kako je to unutra, pa ćemo nastaviti unutra. Može. Evo, ušli smo u prostor samog DVD-a. U pripremama smo za večerašnju svečanost, pa nam je malo nered. Ovo je prostor kafića gdje se družimo. Dalje možemo preći u našu salu. Ovo je naša sala u kojoj stane otprilike 100-tinjak gostiju. Ovo je baš ko neka stara gradska kavana. Da, evo ovdje možemo vidjeti Miju plemenitog Miškića koji je zaslužan zašto je ova zgrada napravljena. On je inače jedan od osnivača našeg dobrovoljnog vatrogasnog društva. Ove godine slavimo 135 godina društva i zahvaljujući ovom gospodinu danas smo u ovom prostoru i zahvaljujući njemu mi i postojimo. Bio je jedan intelektualaca toga doba na području grada Hrvatske Kostajnice. Ovo je slika našeg slikara Radića koji je ujedno i naš član Pejzaž Kostajnice.
koji krasi ovu dvoranu. Dalje su još nekakvi Ovo stari je neki vatrogasni stari motivi. grb. Da, ovo je stari grb koji je došao sa jednim vozilom iz Njemačke. Pokušali smo utvrditi točno podrijetlo, ali evo, još uvijek smo u traženju konkretne informacije oko toga. Inače, salu krasi freska koja je replika fotografije, odnosno ne replika fotografije, već slike iz 1617. godine, a uživa naziv Kostajnica Hrvatske Branik. Sa kratkom povješću ispod. Kostajnica Hrvatske Branike. Da. I dole sa tekstom. Da. I dalje ovdje još imamo prostor kuhinje za pripremu i posluživanje hrane. Idemo na kat društva gdje su nam ostale prostorije. Od stare drvene stepenice, rijetko se ovako nešto viđa. Stepenice koje su stare gotovo kao i sam dom. Ovdje na katu imamo prostor teretane. Ovdje ima profesionalna teretana. Koliko imate ovih sprava? A ne znam im ni ja broj. Gledajte ljudi što je teretana. Ovo rijetko imaju i puno veće postrojbe da imaju ovako opremljenu teretanu. Znači brinete o fizičkoj spremnosti. Fizičkoj spremi vatrogasaca i članova društva. Idemo dalje, kroz hodnik. Ovdje imamo naš ured za administraciju zajednice i društva. Ovdje je apartman za goste, a ovdje je naša glazbena dvorana. Obzirom da u sklopu našeg dobrovoljnog vatrogasnog društva djeluje i limena glazba i jedina smo limena glazba koja funkcionira u sklopu DVD-a u našoj županiji. Još iznad nas imamo neuređeni tavanski prostor koji se nadamo da ćemo nakon obnove preurediti u multimedijalnu dvoranu i dodatne prostore u slučaju dežurstava koja imamo prilikom nekakvih poplava i većih ugroza za ovo naše područje. Evo, po pitanju ovog dijela objekta, to bi bilo to. Možemo preći na samo dvorište, garaže i vozni park. Može. Krenimo. Evo, u dvorištu smo našeg vatrogasnog doma. Imamo ovdje staru vatrogasnu pumpu. Ovdje je iza nas jedna mala garaža, prostor nasrce za druženja, vatrogasno spremište i vatrogasna garaža. Dobrovoljno vatrogasno društvo Hrvatska Kostajnica raspolaže sa voznim parkom od 5 vozila. Kombi vozilo Opel Vivaro 2011. godina. Ovdje imamo autocisternu zapremnine 7 kubika 2021. godina. Ovdje imamo Rosenbauer Atego, program vlade 2008. godina sa 3.500 litara vode, 400 litara pjenila. Ima naziv Božo, može nešto o tome? Da, ima naziv Božo po našem zapovjedniku Božidaru Jankoviću koji je nažalost preminuo uslijed teške bolesti i odlučili smo se nazvati, osim što je u radiofonskom imeniku naziv Hrvatska Kostajnica 110, dodatni nadimak Božo. Dobro, znači Božju čast. Tako je, i ovdje imamo Ford Ranger 2021. godina. Znači terensko vozilo, dodatno opremljeno vitlom, izmjenjivom nadogradnjom za gašenje požara otvorenih prostora, zapremni 300 litara i 20 litara pjenila. U planu je napraviti još jednu izmjenjivu nadogradnju na njega za tehničke intervencije. I ovdje znači imamo zgradu u kojoj smo bili i toren za vježbu za radove na visini vatrogasne postrojbe. Sve je to još od samoga osnutka, znači
kad se ova zgrada radila se baš za namjenu vatrogasnu. Nije. Znači, samo Palača Miškić. Jedno vrijeme je ovo bila i škola. Stari vatrogasni dom je nekakvih 200 metara od nas, zgrade više nema. Tamo 1989. se ovaj prostor preuredio, ove garaže da bi bile za vatrogasnu namjenu i mislim da je useljenje bilo 1990. u nove prostore i novu zgradu i nakon toga je ona u potpunosti renovirana. I zgrada je negdje 1990. završila sa renovacijom i tad je vatrogasno društvo DVD-a Hrvatska Kostajnica preselilo u nove prostore. Nakon toga je nastupio Domovinski rat gdje je opet nakon Domovinskog rata 1997. Zgrada renovirana i sad čekamo opet renovaciju uslijed oštećenja razornog potresa koje je bilo 29.12.2020. Sad, ovaj kadar koji je upravo sniman krasi jedno vozilo. Ovo vozilo je vozilo Ford Transit, 150 konjskih snaga, novo vatrogasno vozilo, 2025. godina proizvodnje, koji će zamijeniti dosadašnje vozilo Opel Vivaro, odnosno Hrvatska Kostajnica 106 i večeras, odnosno danas, ćemo imati svečano uručenje novog kombi vozila za naš DVD. To je vozilo koje je sinoć pristiglo. Da, vozilo nam je sinoć stiglo, opremljeno je svjetlosnim i zvučnim signalima i sa sustavima radiokomunikacije, kako analogno digitalnom radiostanicom, tako i tetra radiostanicom. Osim požara i tehničkih intervencija u prometu, imali ste velikih problema ovdje i sa poplavama, ali do nedavno. Sad se nešto promijenilo. Možete nešto više o tome? Da, Hrvatsku Kostajnicu se često moglo gledati i po na vijestima po pitanju ugroze od poplava koja je bila gotovo svake godine. 2014. je čak rijeka Una poplavila i naše prostore i prostor gdje sad stojimo. Bili smo u vodi koja je bila veća od gležnja. I stvarno te poplave su ono što su nam, u što smo ulagali ogromne snage. Nekad je i naš grad branilo i po 500 pripadnika od temeljnih operativnih snaga, vatrogasaca, Hrvatske vojske i svih onih koji dolaze pomoć kad se radi o ugrozi od poplave kako bi se zaštitila ova naša gradska jezgra. I prije godinu i pol dana je napokon završen novi sustav obrane od poplava, montažno-demontažne barijere koje štite ovaj prostor od nekakvih 560 metara stare gradske jezgre i uvelike nam pomažu obrani od poplave. Brane su položile svoj veliki ispit i doslovno nakon njihovih postavljanja potrebno je samo sa nekoliko pumpa ispumpavati oborinske vode i ukoliko imamo kiše i podzemne vode, ali ugroze za obiteljske kuće i staru jezgru grada više nema. Ona je riješena sa modernim sustavom. Ovo je najveći takav sustav u cijeloj regiji i najmoderniji. Ovako nema nitko ništa slično na Balkanu još uvijek. I evo, danas je znači svečana primopredaja vatrogasnog vozila u vaše korištenje. Nabavljeno je sredstvima. Večeras je znači primopredaja svečana ovog vozila koji je iza nas. Nabavljeno je sredstvima grada Hrvatska Kostajnica u iznosu 35.000 eura, 10.000 eura od Sisačko-moslavačke županije i ostatak sredstava od Hrvatske vatrogasne zajednice i vlastita sredstva. Uz svečanost primopredaje samog vozila idemo i u naša obližnja društva, u našoj vatrogasnoj zajednici na otvaranje vatrogasnog doma u Selištu Kostajničkom i na otvaranje vatrogasnog doma u Divuši, sveukupno uključujući kombi vozilo i ta dva doma, to su ulaganja od gotovo 760.000 eura koja su stvarno povijesna za ovaj cijeli naš kraj i nadamo se znači još tijekom sljedeće godine dodatna sredstva procijenjene otprilike obnove nekakvih 370.000 eura na obnovu našeg vatrogasnog doma. Mi ćemo imati priliku ta videa otvaranje tih vatrogasnih domova i nešto više o tim vatrogasnim društvima vidjeti u nekim od naših sljedećih epizoda, a vama se zahvaljujemo na prezentaciji i što su nam pokazali sve ovo
što imate u Hrvatskoj Kostajnici. Želim vam puno sreće u daljem radu i što manje intervencija, što više druženja, a tu ste vi dobri. Hvala i hvala na dolasku.